Poštovani gledatelji, brzo je prošlo 14 dana od našeg posljednjeg susreta i dosta se toga dogodilo na polju braniteljske populacije što zavrjeđuje biti u novom izdanju emisije Crveni fićo. Godinu dana od mirnoga prosvjeda vukovarski gradonačelnik Ivan Penava održao je medijsku konferenciju na kojoj se usvrnuo na nečinjenje u zadnjih 365 dana. Najavio je kako novog prosvjeda neće biti, ali da će tražiti nove načine kako potaknuti institucije da rade svoj posao. Nije isključio čak ni izlazak iz stranke ako u njoj ne nađe saveznika u svojim nastojanjima. S nizom argumenata, popraćenih fotografijama i člancima iz Hrvatskog ustava o ljudskim pravima, Ivan Penava najoštrije je kritizirao državu, dosadašnje vlade i političare za teške propuste i nečinjenje, unatoč mirnom prosvjedu. Još je gore što u ovoj državi gotovo nema razlike između žrtve i počinitelja, a potvrde toga Penava pronalazi u srcu samoga Vukovara čak i danas. Imamo spomenik Blagi Zadri kojem ćemo evo za 5 dana obilježiti godišnicu pogibije. Na samo 2 kilometra od njega je spomenik Vukašinu Šoškočaninu, četničkom vojvodi. Što drugo zaključiti nego da je između Blage Zadre i Vukašina Šoškočanina u ovoj državi vrijedi znak jednakosti. Ta činjenica ilustrira i situaciju kakvom je Penava vidi godinu dana nakon mirnog prosvjeda u Vukovaru. Što smo dobili kroz ovu godinu s druge strane, po pitanju tematike prosvjeda, dobili smo tišinu, muk, šutnju. Dobili ste izjave da gledamo svoja posla, da se bavimo lokalnom politikom, a ne nacionalnom. Na kraju, onu floskulu, toliko meni omraženu, neka institucije rade svoj posao. Iako prosvjed nije donio pomake, Penava ne odustaje. Za njega vrijednosti Domovinskog rata ostaju temeljne, iznad politike i stranačke stege, čime je aludirao na mogućnost izlaska iz stranke ako u njoj ne prepozna saveznika u svojim naporima. Osobno ću pokušati kroz stranku kojom pripadam bez jedne trunke kalkulacije podređivanja ovih vrijednosti bilo kome i bilo čemu. Ukoliko to bude moguće, to sam rekao i prije godinu dana, hvala dragom Bogu da nas ima što više i da konačno na dnevni red dođu teme koje su davno trebale biti riješene. Ukoliko bude na tragu ove sramotne šutnje, na tragu godine dana od prosvjeda kada su svi sve vidjeli, a nismo ugledali niti jednu ruku dignutu u Saboru u ovo ime, niti jednu javnu raspravu, niti jednu pritužbu na izvješće glavnog državnog odvjetnika, zahvalit ću se na suradnji i svoj put ću pronaći, Bog dragi će reći kako i gdje, ali dosljedan ovim vrijednostima, ovim ljudima s kojim dijelim sudbinu i svakodnevicu. Tako dakle mirni prosvjed neće dobiti svoj drugi nastavak, nego će Penava tražiti drugi put. Drugi prosvjed ne bi imao smisla da smo ga održali u Vukovaru, ni treći ni četvrti, a da se rezultati ne događaju i da ih ne vidimo. Drugi prosvjed bi morao imati jednu, više ne bi mogao biti mirni prosvjed. Taj prosvjed bi morao imati energiju koja mijenja, koja donosi promjenu, što znači da i ruši. I osobno sam smatrao da postoje pametniji, mudriji putevi kako doći do rezultata. Penava nije htio ništa više o budućim potezima govoriti. Pozvao je javnost da ne podlegne žutilu i ne da odvratiti fokus sa važnoga. Kako se sve ovo događa mjesec dana prije dana sjećanja u Vukovaru, Penava je poglavito političarima poručio kako vidi njihov dolazak u Vukovar u te dane. Kako ćete doći 18. studenog, pokloniti se žrtvama Vukovara, pokloniti se znači Marijanu Živkoviću i njegovim sinovima, a onako ih tretirate? Nije li to u koliziji jedno s drugim? Nije li to degutantno, isprazno? Nije li to najbolji dokaz i pokazatelj nesvijesti i nesavjesti prisutne kod svih tih ljudi? Penava je zaključio da institucije ne rade dakle dovoljno. Ako je primjerice gradska uprava uspjela doći do dokumenata o zatočenicima logora u Sremskoj Mitrovici i slično, kako onda ne bi mogli i puno više od toga državne institucije, koje na našu sramotu kao da u Hrvatskoj ne postoje, zaključuje Penava.
U Đakovu je održano predstavljanje dokumentarnog filma 122. brigada Hrvatske vojske Đakovo. Autor filma je kroničar đakovačkih zbivanja Zlatko Mesić. Film govori o ratnom putu đakovačke brigade od osnivanja, te nadalje o poginulima, ranjenima, ali i danas živućim herojima. 1991. godine trebalo je brzo reagirati. Neprijatelj je pritiskao sa svih strana i trebalo je na vrijeme osigurati čvrstu crtu obrane. Primjer dobre organizacije u teškim vremenima je 122. brigada HVA Đakovo, a sada je put ove herojske postrojbe zabilježeni na film. Film govori o cjelovitom ratnom putu HV Đakovo, znači od osnivanja, od ratnih djelovanja, oslobađanja vojarni pa sve do završetka Domovinskog rata. To je velika stvar koju moramo naglašavati. Možda će malo drugim općinama biti krivo, ali po meni osobno, recimo, bivša općina Đakovo osobno smatram je najkvalitetnije se organizirala u ovom istočnom dijelu Hrvatske, znači u Slavoniji, vezano za pripremu i za rat, znači od osvajanja vojarne, naoružavanja, priprema brigade, zatim popunjavanja, znači dragovoljaca, bilo da je to kroz MUP, kroz ZNG, znači treća, kasnije peta gardijska brigada, šokački divizion koji moramo posebno spomenuti i naravno potporu našem zrakoplovnom vodu koji je praktički bio prva avijacija u Domovinskom ratu. Ekipa filma obišla je cijelu Hrvatsku kako bi cjelovito prikazali ratni put đakovačke brigade. Film je rađen oko prilike godinu dana, s tim da smo obišli više mjesta od Đakova, Zagreba, Hrvatske Dubice, Jarmine, Karadžićeva, Tominog Hrasta. Znači puno mjesta i to je jedna malo veća produkcija s kojoj smo, znači, obilježili sve ono ratno djelovanje naše 122. brigade. U filmu imamo 35 sugovornika koji su jedno najpoznatijih i svakako naš mladi jastreb, gospodin Borković, gospodin Nazor, general Barić i mnogi drugi uzvanici i pripadnici druge brigade koji su relevantni, koji su, znači, iznijeli najveći ratni teret naše brigade. Film 122. brigada HVA Đakovo uskoro bi trebao dobiti i nastavke koji će na filmsko platno donijeti priču o svim sastavnicama ove brigade. Bitno je da nikad ne zaboravimo Domovinski rat i da uvijek se posvetimo tome da prenesemo to i na mlade i sve. 28 godina je prošlo, 28 godina je puno za ovaj period, tako da mi planiramo napraviti još 4 dokumentarna filma nakon ovoga, ali ćemo raditi tematski, zato što u ovom filmu jednostavno nismo uspjeli obuhvatiti cijelu svoju drugu brigadu koja je brojila 7000 članova. Pa smo odlučili da ćemo napraviti nastavke, to jest tematske cjeline koje će obrađivati, ne znam, da li izviđače, da li logistiku, da li topništvo, da li inženjeriju. Tako ćemo oblikovati film, tako ćemo dati drugim ljudima koji su izuzetno zasluženi za obranu ne samo Đakova, Slava, nego i cijele Hrvatske. Svoj zdravlja brigada je vrlo bitna, zato što nakon pada Vukovara, Vinkovci jednostavno nisu imali oružje, ništa, Đakovčani dali sve oružje, potporu i topničku potporu i očuvali smo taj dio i sačuvali smo cijelu istočnu Slavoniju, a time i Hrvatsku, jer da su Vinkovci pali, pala bi i cijela Slavonija. Đakovačka brigada imala je veliki doprinos u očuvanju ovog dijela Slavonije, posebice jer je njezinim djelovanjem spriječen prodor agresora prema unutrašnjosti Hrvatske. Ovaj film je od izuzetne važnosti, s obzirom da je prošlo već 28 godina od ovih događanja koja su bila u istočnoj Slavoniji, dakle kada smo bili napadnuti u jednom doista prljavom nametnutom ratu obrambenom, možemo reći da ova brigada 122. u to vrijeme je za bojni djelovanja bila jedna od najopremljenijih i najspremnijih, koja je držala 30 km bojišnice, a ovaj film će pokazati ono što se već godinama zatomnjavalo i nije izašlo u javnost, sve ono što je ova brigada 122. Đakovačka odradila od osvajanja vojarni, velike količine naoružanja kojima je naoružala i ostale općine, gradove i druge brigade da su mogli kvalitetno suprotstaviti agresiji. Film o Đakovačkoj brigadi govori o prvom borbenom djelovanju u Hrvatskoj Dubici te oslobađanju 4 vojna objekta kada su oslobođene značajne količine oružja i streljiva koje su pomogle drugim gradovima u obrani. Tada je to značilo i omogućavanje obrane u Vukovaru. Negdje krajem 9. mjeseca sam jedne noći došao ovdje u zapovjedništvo tražiti pomoć. Evo, sreo se sa zapovjednikom gdje su mi oni određena sredstva utovarili koje smo odvukli u Bogdanovce i na taj način utvrdili Bogdanovce, znači dodatno sa tim sredstvima koje smo odavlje dovukli. Međutim, sa Đakovom i tom brigadom je bila i daleko šira i veća suradnja od, znači, suradnje u sustavima veza, pripreme onog zrakoplovnog voda, zatim dragovoljaca koji su iz Đakova došli u Vukovar, kao i logističke
pomoći u dijelu prihvata, znači, snaga koje su bile pripremane za proboj prema Vukovaru. Znači, ne samo u samom gradu Vukovaru, nego i za proboj. A ono posebno što je, znači, i nakon pada Vukovara, gdje su nas praktički maksimalno poduprli i prihvatili u izvlačenju. Dio sredstava smo dali u Vukovar. Branko Borković, mladi Jastreb, je došao kod nas i tražio konkretno 2 B1 topa, 2 ZIS-a i 1 T12 sa određenom količinom streljiva, i to smo inače uvrili u vozila i naša vozila odvezla Vukovar. I sutra smo čuli da je branitelj Vukovara neutralizirali Sirol Đergaj. Za nas je to bio veliki uspjeh, da smo mi to pomogli da se to u Vukovaru napravi. Dokumentarni ovo zapisa o snutku, ratnom putu, poginulim, ranjenim i danas živućim herojima koji su 1991. hrabro stali na branik doma, grada i domovine. Brigada je osnovana formalno 26. rujna 1991. Međutim, ona je u svojim početcima djelovala već puno ranije kao druga bojna 107. brigade Valpovačke i već i djelovala bojna na drugim područjima, kada se nakon toga formirala i prva bojna koja je pridodana odmah nakon osvajanja vojarni 109. brigade Vinkovačkoj, i tamo je djelovalo već 2-3 mjeseca. Formiranjem brigade pozdravili smo položaj na dionici Anta Major Durgutovica. To je negdje oko 30 km. Pošto smo bili dosta jaka brigada, mogli smo takvu bojišnicu držati. Brigada imala 4 pješačke bojne, 3 topnička divizijona. I mi poslili smo sa topovima, smo poslili prvu crtu bojišnice, tako da nije bilo šanse da na neprijatelj krene na naš položaj. Brigada je uglavnom bila u obrambenim položajima, nije išla u nekakva napadna djelovanja, ali to je bio cilj da zaustavimo neprijatelj, da ne krene prema središnjoj Hrvatskoj. Osim toga što smo držali taj položaj, mi smo osvajanjem vojarne u Đakovu dobar dio sredstava dali u Novu Gradišku po zapovjedi zbornog područja. Kroz 122. brigadu HV-a do kraja Domovinskog rata prošlo je 7000 sudionika, a i danas ostaje zapamćena kao brigada koja se do kraja ratnog djelovanja nije povukla ni jedan milimetar pred okupatorom. S dolaskom jeseni na istoku Hrvatske zaredaju godišnjice iz Domovinskog rata. U Donjem Miholjcu nedavno je obilježen tako dan oslobođenja Miholjštine. Prije 28 godina pripadnici Zbora narodne garde i drugih postrojbi koje su začinjale Hrvatsku vojsku oslobodile su pogranične postaje nekadašnje okupatorske Jugoslavenske narodne armije, takozvane karaule, na području tadašnje općine Donji Miholjac, Viljevo i Podravska Moslavina. Uz obitelji poginulih hrvatskih branitelja događaju su prisustvovali predstavnici policije i pripadnici tadašnje 107. brigade Hrvatske vojske te predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Danas se prisjećamo dana 16. rujna 1991. godine, kada je munjevitom akcijom hrvatskih snaga Zbora narodne garde i policije oslobođen Donji Miholjac, oslobođena Miholjština, i svakako da se danas sa zahvalnošću, sa ponosom prisjećamo svih tih hrabrih ljudi koji su sudjelovali u toj akciji, ali i u svim ostalim akcijama oslobođenja Republike Hrvatske. Prisjećamo se svih onih koji su svoje živote položili na oltar domovine Hrvatske. 107. brigada je bila u tom periodu ustrojavanja. Jasno je da nismo imali dostatni broj ljudi, niti što je ono najznačajnije bilo, to je oprema i naoružanje. U tom periodu JNA je već osvojila Baranju. Bilo je jasno da je rat neminovnost. U pozadini zone odgovornosti 107. brigade nalaze se tri karaule naoružane sa 73 vojnika JNA, koji su pored toga držali kompletno naoružanje teritorijalne odbrane Donji Miholjac. To je bilo negdje oko 600 različitih cijevi, što je za nas bilo u tom periodu više nego značajno, što bi nam omogućilo da itekako dobro naoružamo brigadu i pružimo adekvatni otpor neprijatelju. Doneta je odluka da se te vojarne, kako bi rekli, osvoje ili preuzmu. Prva vojarna, Podravska Moslavina, je predana bez borbe. Na Viljevačkoj vojarni došlo je do određenih problema gdje se njihov zapovjednik nije želeo predati. Nakon, da kažemo, oko sat vremena žestoke razmjene vatre, upotrebe ručnih bacača i bestrezajnih topova,
došlo je do njihove predaje. Najteža borba se odvijala na Karauli u Donjem Miholjcu, koja je bila za nas izuzetno značajna, jer je bio prolaz prema susjednoj Mađarskoj državi, što je omogućavalo da možemo opremu i naoružanje koje je tadašnja država nabavljala bez kontrole na dobivati na upotrebu. Borbe su trajale do ranog jutra, kada su se konačno predali. Međutim, tada dolaze do naleta avijacije JNA. Tri aviona su naletla odmah, ista su oborena. Nakon toga naleće još jedan MiG-21, koji nije došao do samog Donje Miholjca, već je svoje rakete ispustio na benzinsku stanicu na ulazu u Donji Miholjac. Posle toga dolazi jedan helikopter JNA, koji je mitraljirao naše postrojbe, ali nakon uzvraćene vatre odlazi. On je u principu došao da pokupi jednog preživjelog pilota JNA kojeg smo mi posle zarobili kod Podravskih Podgajaca. Sa osvajanjem ovih karaula 107. brigade i Hrvatska vojska je dobila u ono doba nešto što mi nismo mogli ni zamisliti. Naoružali smo kompletnu bojnu Donji Miholjac i više od pola bojne Valpova, što je omogućilo da itekako dobro utvrdimo ovo područje i da vrlo brzo planiramo i ostvarimo zauzimanje vojarne u Našicama. Evo, koliko je pripadnika je bilo tih inicijalnih, da kažemo, kad su krenule taj zbor Narodne garde i koliko je kroz vašu brigadu evo, prošlo borac? I koliko je bilo tijekom rata i žrtva? Pa, brigada je u tom početnom periodu imala negdje oko 600 vojnika. Miholjačka bojna je mobilizirana dan prije samog zauzimanja Karaula. Učestvovanje u osvajanju Karaula je bilo negdje oko 300 vojnika Miholjačke bojne, ali su bili izuzetno slabo naoružani. Oko 20 policajaca policijske postaje Donji Miholjac i oko 80 vojnika iz Valpova koji su bili naoružani sa automatskim naoružanjem. Kroz brigadu je do njenog demobilizacije, to je bilo u rujnu 1992. godine, prošlo negdje oko 4700 vojnika. Nažalost, brigada imala i 37 poginulih vojnika i oko 80 ranjenih vojnika. U ratu sam obnašao dužnost zapovjednika treće bojne, znači bojne koja se sastojala od ljudstva sa područja bivše općine Donji Miholjac. Tako da, evo, kroz rat smo prošli, to se vidlo, teški dani su bili, ja sam bio jedan od osnivača 107. brigade i treće bojne, znači prije svega smo pripremali sve da bi mogli od ljudi koji su bili radili na traktorima, na poljima, ratari i na strojevima, da bi od njih preko noći napravili vojnike. Moramo istaći to da je ovaj dan koji se sada obilježava, to je dan pada Karaula koje smo imali na našem bivšem području 3. I za posebno je zaista što da smo podigli, mobilizirali ljude 3 dana prije nego što je bio izvršen napad na Karaule. Tako da smo preko noći praktički morali od njih stvoriti vojnike i poslati ih u jednu akciju napadnog karaktera, pošto je bilo pregovarano sa zapovjednicima Karaula, nisu se htjeli predati, tako da smo morali ići u napadnu akciju da bi to izvršili silom i tu smo akciju uspjeli izvršiti. Jedino je Miholjačka Karaula se duže držala nego ove dvije, gdje su poslani avioni i tu je zaista da se 3 aviona srušilo ovdje na području iznad Donjeg Miholjca, 3 aviona takozvane JNA. Poslije toga smo tu dobili jednu značajnu količinu oružja i tako da smo mogli, osim onih pušaka što smo imali, lovački i M48 i nešto bilo mali MGV-a iz Slovenije što smo kupili, tu smo značajno mogli opremiti ljudstvo sa protuoklopnim, protuzračnim i automatskim i poluautomatskim naoružanjem koje smo zarobili sa tih 3 karaule. Tako da smo osnažili, ojačali postrojbu i mogli smo dalje ići kao što smo i išli dalje na pomoć na prve crte bojišta širom Slavonije i istočnog bojišta. Poslije toga, evo sad vidite, ovo radimo, udruga radi na tome da se ti događaji koji su se dogodili u tom periodu ne zaborave, da jednostavno te datume značajnije obilježavamo i okupljamo veterane i dragovoljce da bi njim u
nekim segmentima pomogli što se tiče nekih rješavanja njihovih pitanja, u pitanju statusa i u pitanju bolesti i u pitanju radimo i humanitarne akcije gdje znači dovodimo materijalna sredstva, elektronička sredstva i to tako da dijelimo ljudima, odnosno i djeci branitelja koji su manje slabijeg imućnog stanja. Jo. Tako da evo to je zadatak naše udruge i to nastojimo na ovakav jedan skroman, ali dostojanstven način i obilježavati. Koliko imate trenutno članova vaša udruga? Udruga broji oko 300 članova trenutno i mi pripadamo znači u grupaciju udruge na nivou Hrvatske, udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske. S obilježavanjem obljetnice oslobođenja Miholjštine poklapa se i program obilježavanja dana grada Donjeg Miholjca i njegovog zaštitnika Svetog Mihaela Arkanđela. Roberta Klenjak, kćer dragovoljca preminulog od posljedica Domovinskog rata, izdala je knjigu Oteti od zaborava, 91. heroj Domovinskog rata. Knjiga je posvećena svim braniteljima, te govori o ratnim danima 90-ih kroz priče 91. sudionika i stradalnika rata. Roberta otkriva kako već priprema i drugu knjigu. Roberta je oca izgubila kada je bilo 10 godina. Preminuo je od posljedica Domovinskog rata kao i brojni drugi branitelji. Činjenica da je dio njih sam sebi oduzeo život, Roberti nije dala mira te je odlučila zabilježiti priče živućih i satkati ih u knjigu. S obzirom na to da sam radila kao poljoprivredna novinarka i obilazila hrvatske gospodarstvenice, jedan od njih rekao je da je hrvatski dragovoljac i da je njegovi brojni prijatelji počinjavaju suicide i da se kao takvi osjećaju neprihvaćenim u društvu. Ja to nisam htjela tako podnositi. Ja sam odlučila napraviti knjigu kojom će svi naši hrvatski heroji dobiti ono što im i pripada, a to je da budu i priznati kao heroji. Roberta je na ovaj način odlučila nastaviti ratni put svojega oca. Kroz godinu dana snimila sam više od 250 hrvatskih heroja. Kada govorimo o herojima, tu su dakle silovane žene, djeca poginulih, umrlih, nestalih, hrvatski logoraši, oni koji su izgubili dijelove tijela, 100% ratni vojni invalidi, dragovoljci, vojnici, policajci, pripadnici hrvatskih obrambenih snaga, hrvatski vojnici, policajci i pripadnici specijalne policije. Od njih sam 250 izabrala 91 osobu koja je imala najžešću priču, a kada kažem najžešću priču, to je dakle krvava priča koju su proživjeli najveće ratne strahote. Među prvim 91 braniteljem našao se i aktualni osječko-baranjski župan Ivan Anušić. Pa ispričao sam manje više moj ratni put, ali par situacija koje su stvarno bile ono nevjerojatne, iako je onda bilo apsolutno ništa nije bilo nevjerojatno što se ono događalo, svašta se moglo naravno očekivati, svašta je bilo. Ali smo imali par nekakvih situacija koje su možda na neki način da nije ratna situacija anegdote, ali nisu anegdote, ali su eto, takve su kakve su bile, o njima sam pričao. Pa evo na kraju krajeva, svatko ko želi naravno moći tu knjigu i kupiti pa pročitati. Anušić je i jedan od autora predgovora knjizi. U toj knjizi stvarno se može pročitati praktički 91 pisac kojeg je ona objedinila u toj knjizi, koji na svaki na svoj poseban način doživljava ono što je preživio ili ono što se dogodilo u tim ratnim godinama ili ono što se događalo poslije. Knjiga je zanimljiva, knjiga je dobro napisana, Roberta je mlada osoba koja je zanima i koja ima osjećaj za ono što se događalo 90. godina kada ona još nije bila niti rođena i na neki način osvještava svoju generaciju i generacije koje dolaze o onome što se događalo 90. godina. Potrebne su takve knjige, potrebne su takva svjedočanstva jer na neki način svi mi koji smo sudjelovali u tome odlazimo, nestajemo, a svjedočanstva je sve manje i manje, a posebno onog pisanog i posebno onog koji se obrađuje na ovakav specifičan način. U knjizi je svoje mjesto našao i Ante Nadomir Tadić Šutra, koji je između ostaloga bio i u zapovjedništvu zbornog područja Split, kojim je zapovjedao general Ante Gotovina. Ja ću izvojiti onu najtužniju zadaću koju mi je povjerio general Ante Gotovina kad me je doveo k sebi za savjetnika za skrb. Možete zamisliti, 93. 4. i 5. dakle 3 godine i nešto sam uslužio časno i pošteno, a to je bilo biti svakodnevno izvješćavanje obitelji poginulih hrvatskih branitelja, nažalost i jedinac sin poginio, poslije organiziranje pogreba i oni danas žive u meni, ja u njima ne mogu proći pokraj nijednog groblja da se ne sjetim gotovo na svakom koraku, osobito dolje na jugu, dakle od Zadra pa Dubrovnika, svako groblje je puno ili
jednim dijelom nekih od mojih suboraca. Ne postoji teža zadaća nego li kazati tu najtužnu vijest, međutim, ja sam i kao književnik, imam 11 knjiga napisanu pjesmu, Vojnik ne smije plakati, to u biti je bila, bodrili smo se jedni među drugima, dakako da sam plakao, kao Isus Krist koji je plakao nad mrtvim prijateljem Lazarom, nad spaljenim Jeruzalemom. Ali opet se vratimo na ovo, sve su to male kapljice u ovom svehrvatskom slapu koji je izjedio slobodu i zato još jednom zaista iskreno divljenje i hvala Roberte Kljenak koja je prepoznala tu našu ulogu, tu našu misiju u Domovinskom ratu i ja vjerujem da je to tek jedno malo zrnce, to ćete čuti večeras u mome proslovu koji sam napisao, 91 zrnce svehrvatske krunice Roberte Kljenak. Tadić je pun riječi hvale za Robertu. Ona je jedna hrabra, mlada žena koja je najprije intelektualac, ali dakle, nabijena onim domoljubnim, bogoljubnim nabojem i mislim da je to najbolji način da ova naša žrtva i naša obrana u domovinsko-oslobodilačkom ratu koji smo izvojevali na pošten i častan način nije bila uzalud, nego naprotiv da će i druge mlađe generacije također znati valorizirati našu borbu za slobodu. Roberta na kraju otkriva kako već priprema i drugi dio knjige, Oteti od zaborava, 92 heroja Domovinskog rata, a tako će nastaviti do brojke 95 u spomen na Oluju. U Osijeku je obilježena 28. obljetnica osnutka samostalnog zrakoplovnog voda. U čast četvorice poginulih pripadnika toga zrakoplovnog voda položeni su vijenci i zapaljene svijeće i naša ekipa bila ondje i donosi priču. Prvi samostalni zrakoplovni vod Osijek osnovan je početkom listopada 1991. kad je Vukovarac Marko Živković kao vojni pilot u nekadašnjoj takozvanoj JNA prebjegao kući u Hrvatsku sa zrakoplovom te u Slavoniji okupio skupinu entuzijasta iz aerokluba Osijek koji su se spremno zajednički uključili u aktivnu obranu Hrvatske. 8.10.1991. godine osnovan je samostalni zrakoplovni vod Osijek. Znači, kao što svi znamo, u samom početku Domovinskog rata, u početku velikosrpske agresije, hrvatski narod nije bio naoružan, nego smo morali improvizirati. Ovo što su učinili ovi hrabri pripadnici samostalnog zrakoplovnog voda, to stvarno graniči sa nemogućim. Znači, ovim avionima koji je iza mene, Antonov AN-2, oni su letjeli protiv najbolje protuzračne obrane koja je u to vrijeme postojala u Europi. Evo, sticam okolnosti, baš ovaj avion što je sada ovdje, prvi preletio sa terena na ratni aerodrom Dagerova Pustara. I tamo sam obavljao poslove. Prelet aviona, letio sam aviona, nisam borbeno djelovao, ali sam letio za potrebe voda, obučavao sam pokojnog Marka Živkovića i što je trebalo, radio sam po pitanju letenja. Ovi avioni su prvenstveno namijenjeni za rad u poljoprivredi i šumarstvu. To je bila njihova osnovna djelatnost i još mogli su prevoziti putnike i to je bilo sve do rata. U ratu su promijenili namjenu, prvo je bilo razmišljanje da se s njima prevoze ljudi i oprema i ranjenici. Pripadnici postrojbe ispočetka su obavljali izviđanja neprijateljskih položaja s lakim sportskim avionima, a kasnije su poljoprivrednim zrakoplovima dopremali humanitarnu pomoć okupiranim područjima, prvenstveno opkoljenom Vukovaru. Da su avioni prvo počeli dostavljati humanitarnu pomoć Vukovaru u vidu lijekova, hrane i još i opreme i oružja. To je bilo relativno uspješno koliko je moglo biti. Istina, puno toga otišlo na drugu stranu jer je to premala površina, bacalo se noću sa velike visine, ali uglavnom postiglo je efekat. I onda na kraju se prešlo na bacanje bombi, takozvane bojler bombe. To su velike plinske boce koje su bile napunjene sa eksplozivom i željeznim otpadom. Tijekom borbenih djelovanja izbacili su na neprijateljske položaje ukupno više od 180 bombi, uglavnom ručne izrade, popularno nazvane bojleri. One su imali svoj efekat, ajde recimo tako, negdje su pogodili cilj, negdje nisu, to je velika visina, neprecizno. Kad su došli ti GPS-ovi, onda je to bilo nešto preciznije, ali su postigli efekat kod ljudi dolje na zemlji. Jer su i ljudi imali osjećaj da imamo avijaciju, da i to je znači bio psihološki efekat kod ljudi. Kako je prošlo ljudi kroz vaše zrakoplovne vode? Ukupno je prošlo 53 osobe, znači piloti, aviomehaničari, oružari, logistika i ljudi koje kakve potrebe, vozači i to su.
ukupno 53 osobe, od toga su poginuli četvorica, dva pilota i dva padobranca, drugog 12. kod otoka. Danas obilježavamo dan formiranja zrakoplovnog voda koji je osnovan 8.10.1991. To je današnja prigoda. A 2.12. idemo u otok, tamo ćemo obilježiti dan pogibi. Mislim da je ovo definitivno vod broj 1 po svemu. I po osnivanju, i po kapacitetu, i broju ljudi, i ustrojenosti, i po svemu je to broj 1 u Hrvatskoj. U jednoj takvoj borbenoj akciji početkom prosinca 1991. iznad otoka su poginula 4 hrvatska zrakoplovna heroja, i to Marko Živković, Mirko Vukušić, Ante Plazibat i Rade Griva. Nažalost, oni su najnoviji sustav KUP koji je vojska imala je upotrebila i strušila taj zrakoplov, i na taj način su naši hrabri zrakoplovci izgubili svoje živote za domovinu Hrvatsku. I zbog toga nikad ne smijemo zaboraviti njihovu žrtvu, ali isto tako, ono, svaki put ponavljam, šira javnost ne zna o njihovoj hrabrosti, šira javnost ne zna o hrabrosti hrvatskog naroda, šira javnost ne zna o hrvatskim herojima. Zbog toga to treba cijelo vrijeme ponavljati, jer domovinski rat su stvorili hrvatski heroji. U nastavku rata za obranu Hrvatske, samostalno je zrakoplovni vod Osijek između ostalog svojim zrakoplovima prevezao i tako spasio više od 140 ranjenih hrvatskih branitelja. Spomen i duboko štovanje žrtava zrakoplovaca palih u obrani samostalne Hrvatske najmanje je što se može činiti njima u čast. U ovom izdanju emisije Crveni fićo toliko. Budite s nama i za 14 dana. Pozdrav svim gledateljima, naročito našim braniteljima.